taj plan, ako bude propitivala štetu u kontekstu ovih afera? Ja se nadam da će netko u EU napokon shvatiti tko je Andrej Plenković. Po onome što možemo čuti od brojnih veleposlanika i diplomata, nekako ga svi tetoše i hvale. Andrej Plenković sam sebe hvali kao jednog od najutjecajnijih državnika u Europskom vijeću. Mislim da je riječ o jednom mini diktatoru iz našeg sokaka, a sve korupcijske afere, ne samo korupcijske afere, nego brojne protuustavne i neustavne mjere koje Andrej Plenković provodi, o kojima evo očekujemo da i Ustavni sud nešto kaže, od nezakonite smjene ministara pa nadalje, govore u prilog tome o kakvom se državniku radi. Europskoj uniji ne treba još jedan Orban, i to puno gori od samog Orbana, pa prema tome ako na europskoj razini pamet proradi, mislim da će to biti kraj europskim snovima Andreja Plenkovića.